Bazga je u punom cvatu. Već smo napravili sirup od bazge, a sada ću napraviti desert nakon ručka. Onako starinski domaći recept. Pohat ćemo cvjetove bazge. Idemo ubrati malo nekih lijepih cvjetova. Evo tu. Baš su krasni. Ispraćemo ih pod vodom, osušiti, a onda ćemo napraviti smjesu za pohanje. Napravit ćemo smjesu kao za palačinke, samo malo gušću. Tada ćemo 2 jaja. Šećer, otprilike 2 žlice, malo soli, prstohvat. Dodat ćemo koricu limuna, nadibat ćemo je, ovak, da nam zamiriši lijepo tijesto. Tako, opa, to ćemo malo promiješati, malo vanilin šećera. I malo ruma ili rakije ili nekog alkohola da nam ne upije puno ulja kad se bude pržilo. I sada ćemo dodati brašno. A zatim i mlijeko. I izmjesiti da dobijemo glatku smjesu. To bi bilo to. Ostavit ćemo malo da stoji smjesa dok mi ne ugrijemo ulje za prženje. Sad ćemo uzeti naš cvjetić i uroniti ga u smjesu. Malo ocijediti i uvaljati u vruće ulje. Prženi su nam cvjetovi. Sad možete ih samo posipati šećerom u prahu, ali ja im volim dodati malo svježine, pa ćemo onaj limun što nam je ostao malo iscijediti i dodat ćemo mu preostali vanilin šećer. Sve ćemo izmiješati i onda ćemo tom smjesom poškropiti naše cvjetove. Tako. I naša bazga je spremna da dočeka kraj ručka. Veselim se. I za kraj, ali iznimno važno, pridružite se u nedjelju 31. ovog mjeseca. Trčite za Marijine obroke. Istrčite 5 km za najsiromašniju djecu svijeta. Pomozite im da i oni imaju barem jedan topli obrok u danu. Hvala vam.